Pozdrav! Dobrodošli u novi unboxing video. Danas ćemo predstaviti kolica Metro Ergo Baby. Znači posebno ultra lagana kolica za shopping, za gradsku vožnju i sl. Ono što će vas na prvo iznenaditi, evo je Medo do sada čuvao kolice, i što je nas iznenadilo je veličina kutije. Znači kutija je jednako tako jako mala, ultra lagana i prema onome što piše ona teži samo skupa s kutijom 7,9 kg. To je iznimno lagano. Evo Medo, pričekaj sa strane. Ono što dolazi s ovim unboxingom u pakiranju. Znači mi smo uz sama kolica uzeli i ovu odličnu torbu. Smatramo da će nam ona puno značiti s obzirom da sa ovom torbom za kolica ona mogu nositi jednostavno na ramenima. Znači kada dođemo do nekog trenutka gdje su recimo stepenice ili na nekom od putovanja koja planiramo gdje se ne bude možda moglo voziti, jednostavno muž ili ja možemo staviti na ruksak na leđa i kolica ubaciti u torbu. Inače ova torba nije uključena u cijenu nego se može kupiti dodatno, a ono što jeste uključeno u cijenu kolica je kabanica koja pokriva kolica. Nju ću vam također pokazati. Znači, ovo su naša kolica. Nevjerovatno lagana i kompaktna, teže samo 6,3 kg. Ono što vidite, znači, doslovno otvaraju se jednom rukom i to u dva poteza. Ovdje postoji sa strane samo jedan osigurač koji se otvori i naša kolica su to. Ona su automatski, znači, složena u ležećem položaju. Znači dijete je doslovno na nultoj razini, idealno je za spavanje. Naš je bebac zaspao odmah nakon prve vožnje. Ono što, kako ćete podići ovo sjedalo je vrlo jednostavno. Ovdje imate dvije trakice koje se izjednače, nategnu i doslovno u jednom potezu sjedalo je podignuto. Osim toga, znači kolica imaju ovaj XXL dugi krović koji zaista pokriva i kada je sunce popodne i nisko, znači bebi ne udara ni u kojem trenutku u danu sunce u lice. Materijal je iznimno lagan i cijela ova navlaka se može skidati i znači prati odvojeno, što je odlična stvar s obzirom da znamo koliko bebe znaju bljuckati i znači sve što obavljaju kolicima. Znaju se često ta kolica zaprljati pa je puno lakše kad se navlaka može skinuti. Ono što je također bitno s obzirom da mi mame često radimo više poslova odjednom je da se upravljanje kolicima je iznimno lagano i doslovno obavlja se jednom rukom kao i sklapanje i rasklapanje. Sjedalo je napravljeno od mekog pliša, također ima podesivo za noge, znači prema dolje i prema gore. Ovaj dio se može namjestiti kako god nam odgovara. Ono što je jako bitno kod ovih kolica i prva su u svijetu takva je AGR testiranje koje je provedeno, da su zdrava za leđa i majke i djeteta i prva su takva kolica u svijetu koje je potvrdio Njemački institut. Nama koji imamo mali auto, ova kolica su iznimno značila s obzirom da stanu ispred jajeta, odnosno auto sjedalice na zadnjem sjedalu u onom malom prostoru između
sjedala i stražnjeg sjedala, znači ne zauzimaju čak ni mjesto u gepeku, niti zauzimaju na prednjem sjedalu. Mi smo odabrali ova u sivoj boji, ona dolaze, znači boja se razlikuje jedino u boji krovića. Ova dolaze, mi smo odabrali ovu u sivoj boji, a dostupna je još u crvenoj i crnoj boji, te plavoj boji. Ona u plavoj boji se razlikuje po tome što još ovaj prednji dio nosača je bijele boje. Ostalo je sve isto, znači ukupno u 4 boje od dodataka je dostupna ova torba koju sam napomenula mi je uključena. Što se tiče sklapanja, također vrlo jednostavno, ovdje imate na samom rukohvatu kopču, odnosno ono što se stisne. Znači, doslovno u 1 sekundi ovdje provjerite ovaj sigurnosni da je zakopčan. Kada je on zakopčan, znači ručkica je tu i lagano možemo krenuti sa svojim kolicima. To je to. U kategoriji koji su nam bile još za uži izbor, ali smo se ipak na kraju odlučili za Ergo Baby Metro, su bili Baby Zen Jojo, Joy Tourister, Jane Rocket i to je to. Ali na kraju su nam se ova kolica pokazala najbolja za ono što smo upravo mi tražili. Uskoro slijedi naš review sa terena. Pozdrav!